Detaljna maketa broda Galeb, prvi eksponati, samo mali dio priče koja će vas dočekati na novoj izložbi Školski brod, postavljenoj u Palači šećera. Možemo pronaći pločice sa školskih krstarenja, dakle sa putovanja broda. Zatim možemo naći materijal, odnosno građu koja je pronađena na brodu u brodskoj knjižnici, pa zatim ispitni materijali, uređaji koji su se koristili, instrumenti na brodu. Polaznici vojno-pomorskih škola svake su godine u ljetnim mjesecima odlazili sa brodom Galeb na školska krstarenja. Prilikom svakog putovanja izrađena je pločica koja prikazuje vrijeme koje je brod proveo na putovanju te rutu kojom je plovio. Prvo putovanje je bilo u lipnju i srpnju 1953. nakon tog famoznog putovanja u London u ožujku, a zadnje putovanje je bilo 1990. U međuvremenu, dakle, obavljeno je negdje preko 30 školskih putovanja. Najdalje je putovao u Baltičko i Sjeverno more, u Oslo i Štokholm, a ostala putovanja su se odvijala uglavnom na Sredozemlju. Među izloženim eksponatima nalaze se donirane stvari obitelji kapetana broda Miodraga Šepića. Instrumenata koje je koristio na brodu do fotoalbuma prepunih slika tih, neću reći neslužbenih, nego tih trenutaka koji su nama bitni za rekonstrukciju, odnosno za bolje upoznavanje broda i njegovog funkcioniranja. Škola se za mornare na brodu odvijala danonoćno. Oni su radili apsolutno sve na brodu, dakle od rada u strojarnici, na zapovjednom mostu, od bacanja konopa u lukama. To su naravno radili u nadzor viših časnika, jer upravo radi toga morali su funkcionirati kao jedno. Izložba sadrži i suvenire koje su mornari kupovali u raznim lukama diljem svijeta. Upravo zbog posjeta tim stranim državama koje nikad ne bi vidjeli, puno suvenira su kupili, neki su čak iz 54. godine, tako da za uspomenu, eto, su si uzeli neke suvenire. Izložba Školski brod u Palači šećera može se razgledati do 15. prosinca.